Pozdrav i dobrodošli u Osvrt. Danas pričamo o traileru za film General. Ja jutros nisam imao pojma o čemu da snimam video i onda je ovaj trailer pao s neba na internete i znao sam ovdje će se dići prašina. Da, da, ovdje će ljudi se malo napalit da se lijepo izrazim tako da ćete dobiti i Osvrte i za trailer i za film. Znači, ovo je prvi film Antuna Vrdoljaka od zadnjih 15 godina. Zadnji mu je bio Duga mračna noć. Uh, ovdje pratimo život generala Ante Gotovine, ako sam dobro shvatio iz streljera od njegovih dana u Legiji stranaca, pa do vojnih operacija Bljesak i Oluja. Koliko sam ja upućen, uh, produkcija ovog filma je bila dosta rastegnuta zbog nedostatka novaca. Konkretno, im čuo sam neke glasine, a vi potvrdite ako možete, da je u jednom momentu prifalilo novaca za statiste. Pa ako ste statirali možda u generalu, javite mi to u komentare. Zašto ne? Inače, E, bilo jak... čuo sam neke priče također, e, snimalo se, ako se ne varam, u okolici Zadra. I e, tamo su naravno ljudi htjeli glumiti u filmu koji je praktički e, biografski o njihovom omiljenom generalu. Zadar jako, jako voli Antu Gotovinu. I e, da, moraš glumit Četnika u tom filmu. Ti si mislio biti branitelj i onda si ispod Četnik. I sada... Možete razumjeti ljude koji su proživjeli bombardiranje tog grada, da onda moraju glumiti onu drugu stranu. Mnogi nisu htjeli, eto. Toliko je to osjetljivo dole bilo, čak i toliko nakon rata. Tako da očekujem da će ovaj film baš zato jako, jako dignuti prašinu e, i sa ove i sa one strane e, granice. E sad, što se samog filma, odnosno trailera tiče, e, čini mi se da će biti dosta akcijskih scena. Barem ako je po traileru suditi. Čini mi se da smo dobili barem dvije akcijske sekvence u, u ovih par minuta, tako da očekujem toga još više i u filmu. Čini mi se da se tu vidi taj nedostatak budžeta. Većina ovih elemenata u kadrovima je kompjuterski generirana, znači nije stvarna i generirana je na način... Ono, ovako efekti izgledaju kako kad ljudi rade na entuzijazam kratke filmove, znači ono, ne izgleda mi 100% so uvjerljivo. Možda to bude skroz drugačije izgledalo na velikom ekranu u kinu i tako dalje, ali sada nisam presretan, da vam pravo kažem. Eto, to je samo moje mišljenje, vi mi recite sami kako vam izgleda ovaj dim ovdje šta je, ili ova paljba iz bunkera. Ne znam, meni je to moglo biti puno, puno bolje. Jednostavno, osjetim kako je to nekako mekano. Svjetlo je čudna stvar, ja sam počeo, ne znam, gledati takve stvari i sad sam si, upropaštavam si filmove na taj način, da, bravo ja. Što se glumačke postave tiče, znači koga imamo tu? Gorana Višnjića, koji uopće nije putem nepatizma dobio ovu glavnu ulogu, naime on je Z ovog redatelja. I, e, međutim, ne čini mi se skroz loš. Ok, fizički baš ne nalikuje po meni, ali dikciju e, generala Ante Gotovine je skinuo dosta dobro. Onako, vojnički i tako, kako general inače to priča, jel? E, tako da, s te strane, ok, vidit ćemo stvarno kakav je u filmu. Na MDB-u trenutno ocjenu ima 3.6, ako se ne varam. On je imao nekakvo, e, da, 3.6. 238 ljudi je ocijenilo ovaj film, sad ne znam ko, što to znači i vidit ćemo, pričekajte 8.5 i pričekajte moj osvrt, pa da skužimo je li to stvarno tako, tako niska ocena, je li stvarno zaslužena ili je to samo netko jako ljubomoran na uspjeh drugih ljudi išao jedinice palit tamo. Ali dobro, što se drugih tiče, imamo Filipa Radoša, imamo Mustafu Nedaraviće i pokojni Gregurević nam je tu, ja sam već zaboravio, on je prvog prvog obje godine umro, da. Ima to i Nataša Janjić, da, da, dobra Nataša, ja volim Natašu. Mm -hmm. e, I sad, to je problem sada. Imati tog redatelja Vrdoljaka, koji inače, svi njegovi filmovi praktički iz, izgledaju isto. Ta gluma je, ko da je, ne znam, 40, pred 40 godina se tako glumilo. Ne znam kako da vam to drugačije objasnim. Ti glumci, vidiš na njima da je njih režirao Anto Vrdoljak. I to nije dobro. Meni se to ne sviđa. Jako su ukočeni i baš ono, doslovno slovkaju taj razgovor. Nemam ne dojam da ljudi tako stvarno pričaju. U zadnjih par godina, pogledao sam par filmova koji od nekih su čak bili i domaći, di vidite da taj razgovor puno fluidnije ide. I ne kužim zašto, mislim, kužim ja zašto, zato što Anto Vrdoljak ima, sad ću vam reći koliko godina, ok, neću vam reći koliko godina jer ne znam tako brzo računati, ali čovjek je 31. godište, pa da računajte. Ja mislim da je, to je dosta, to je jako puno godina. I... Uh, uh, Mislim da tu bi bilo jako zanimljivo vidjeti nekog mlađeg redatelja, malo hrabrijeg redatelja, jer da se ulovi toga i da da malo... Da se vidimo da ti glumci malo slobodnije glume. Ovo ja imam stalno dojam. Ovo je ono, klasična gluma hrvatskog filma. Zgledaš mi k'o da si u kazalištu. Nemojte se tako ponašati. I glumci to znaju. Pa vidio sam Mustafu Nadarevića, svi ste gledali kakav je bio kao Faruk. Tri puta bolji, tri puta prirodniji i tako dalje i tako dalje. Mislim, svaki od ovih glumaca je bio negdje drugdje dobar. Sad, ja to sve sudim ovdje prema jednom traileru. To je možda nepravedno, ali zato ću dobit svoj pravi sud kada ga pogledam u kinu. I nakon toga idem na godišnji. Neću vam reći di da me ne možete naći. <laughs> ok, to bi bilo više manje to. Hvala svima koji ste došli do ovdje sa videom. Like, share i subscribe ako još niste. Hvala vo mojim um, volonterima. <laughs> Donatorima na Paypalu i Patreonu. Dečki, to. Samo tako dalje. Uh, I to je to. Uh, Očekujem da se oko ovoga digne jako velika prašina, možda već i na ovom videu, ako već ne i na videu za film. I ono, budite pristojni u komentarima, šta da vam kažem. To je to. Vidimo se u sljedećem videu. Hvala lepa, laku noć.